Evo sad ću odavde svijeti. Sad ću položiti u kutu stovi, evo vidite, bez... A jedno, ovdje istimo zvore. Ovdje, što je sve to spas. Eloj? A evo crkva Svetog Spasa, gore, vidi, tu će biti festival, jednog festival, jedno se čeka nas. A evo crkva Svete Nedelje, evo crkva Svete Nedelje. Da, da. Ali evo zbog roci, evo više smo, evo iza. Evo ovdje se ovdje. Prizrenska lig koji radi da znam kako je da se kupanje na vidjeće ovaj tamo su maja.